prvi puta smo se sreli, iako smo već nekoliko puta željeli organizirati bilateralni susret, međutim, kako je bila epidemija COVID-19, nismo to uspjeli, pa smo se sada prvi puta sreli. Potvrdili smo da su odnosi između Hrvatske i Slovenije prijateljski, dobrosusjedski. Sva ona eventualno otvorena pitanja ni na koji način ne kvare odlične odnose koji postoje između dvije države i dva naroda. Slovenci su turisti na Jadranskoj obali među brojnijima. Ekonomska suradnja između Hrvatske i Slovenije isto tako jako dobra. Imamo čvrstu podršku Slovenije za ulazak u šengensko područje, u euro i isto tako u članstvo u OECD-u. Tako da vrlo sam zadovoljan ovim razgovorima. Nakon parlamentarnih izbora u Sloveniji sasvim sigurno uslijedit će i jačanje parlamentarne suradnje. Vidimo da je ovdje zapravo centar svih razgovora Ukrajina i trenutačno ruska agresija u toj zemlji. Vjerojatno ste se svi usuglasili oko iste poruke. Mir u toj zemlji, ali i potpora. Pa apsolutno. Velika većina ili svi vrlo jasno i snažno osuđuju rusku agresiju na Ukrajinu. Iskazuju snažnu solidarnost sa ukrajinskim narodom. Svi želimo da rat što prije stane i da Ukrajina očuva svoj teritorij i svoj suverenitet. I samo kratko, ja vas molim komentar na današnju Grmojinu izjavu da se sprema krvoproliće u HDZ-u, odnosno poruka premijeru Plenkoviću da se pazi vas i gospodina Božinovića jer mu radite o glavi. Da, kolega Grmoja je poznat po svojim petoparačkim analizama, ovo je jedna od takvih, pa ne bih uopće to želio komentirati. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski se obraćao brojnim parlamentima i čuo sam da će se sutra obratiti ovoj konferenciji. Je li u planu njegovo obraćanje Hrvatskom saboru? Pa razgovarat ćemo, ja sam imao već nekoliko kontakata sa predsjednikom Ukrajinskog parlamenta. A što se tiče predsjednika Zelenskog, kontaktiramo ukrajinsku stranu i moguće je da će u skoroj budućnosti biti tako obraćeno Hrvatskom saboru. Oko hrvatsko-slovenskih odnosa, kako bi se eventualna promjena vlasti u Sloveniji odrazila? Pa dostigli smo jednu vrlo visoku razinu bilateralnih odnosa, zaista dominira prijateljstvo, suradnja, orijentirani smo na zajedničke interese i očekujem ko god pobjedio u Sloveniji da će nastaviti politiku kakvu je vodio predsjednik vlade Janša.